3. festival knjige u Matici Hrvatskoj od 6. do 9. lipnja. 30 promocija i izobilje važnih knjiga uz druženje s autorima, prevoditeljima, urednicima i nakladnicima. Matica dobrih knjiga. Prigodni popusti, koncerti, izložbe. Odaberite svoje knjige za ljetovanje. Slobodan ulaz na sve festivalske programe. Matica dobrih knjiga. Ne propustite 3. festival knjige u Matici Hrvatskoj u Zagrebu.